A, znam ovu čašu. Otkud znaš tu čašu? Gdje si ti vidjela? Imala sam je negdje u životu, tu čašu. Možda sam ju našao negdje na polici tvojoj u garaži. Zašto, mislim, moramo se razgovarati o tome. Za šta koristiš tu čašu? Ta čaša je tamo gdje si ju ti ostavila. Ona se samo privremeno preselila tu, dobila malo benzina u sebe i... Da, Igora, mislim da je to bakina čaša, da mu Miša. Pa ne. Oprao sam je s benzinom, mislim, bolje ne ide. Strašno. Bolje da nisam to sad vidjela. Dobro da ne, mislim. Da. Jel to što radiš dio redovne... Pohabao se lančanik. Viš, tu dio s koji ću sad skinut je lančanik, on vodi lanac. Više ovo tu dolje. I na njemu su, mislim da ću sad pokazat, viš, tu nastali su utori od lanca. To mora biti lijepo. Znači, tako da nije redovno. Redovno je ovo neko kao čišćenje. Da. Mislim, toliko koliko ja to očistim do neke mjere, kao što možeš vidjeti. A ovo je kvar skoro. U biti, preduhitrio sam kvar. Ne želim da mi preskače lanac preko lančanika. Bolje da ga zamijenim na vrijeme. Isto viš pregledavam sad tu ovoga, kako se to zove, lamela. I ovoga izgleda ok, tak, tu ti je mala uljna pumpica. Evo viš, ovo je prljavština. I onda ti ja tu prljavštinu ću skinuti. Makniti isto ono donekle. Za sljedeći 50 sati rada sigurno. To je naša prva motorka. Je, te ovako malo pušem kompresor. Da, moramo si kompresor to nabaviti. Evo više, ovo je znači pohabani dio, ovo je novi zamjenski dio. Baš dobro izgleda taj zamjenski dio. Kina. Vidjet ćemo koliko će trajati. Da, brži su ti ovi videi koje ubrzaš. Kako? Brži su ti videi koje ubrzaš. Pa jako puno bilo sad tu ubrzanoga, a sad je ovaj dio kuži gdje je kao o ovom se radi. Da, pa nema, super sam. Evo vidi sad ovo. I koja je razlika kad promijeniš sam ili kad odneseš u servis? Koja je razlika u cijeni, koliko košta taj zamjenski dio i koliko bi to koštalo da se odnese? Ovaj dio je 15 eura, ja mislim da sam platio 3 ili 4 sa Alija. Ali original je 15 eura i on ti započeti sat naplati. Da. Sat je ono koliko, ne znam koliko je bio, 25 eura, 20 eura.